Iseljavanje radnog i stručnog stanovništva problem je svih malih i nerazvijenih mjesta u Europi. Grad Petrinja nije iznimka. No stvari polako kreću nabolje, velikim dijelom i zbog ogromne količine europskog novca uloženog u poslijepotresnu obnovu. Razlog za optimizam daju podaci o broju djece upisane u vrtiće i prve razrede osnovne škole, kaže gradonačelnica Magdalena Komes. To je nešto što nas zaista čini zadovoljnima i sretnima, ali naravno sad nas čeka još veliki posao. Fokus gradske vlasti i dalje je na obnovi, ali i na stvaranju boljih uvjeta za ostanak svim građanima. Obnova je u tijeku, ona ide svojim određenim tempom, ali naravno, kažem, uvijek govorim, moramo misliti na one ljude kojima nisu oštećeni objekti i oni traže da se život odvija dalje. Potencijala ima puno, jer Petrinja je puno više od razrušenog centra i srušenih kuća. Bogata priroda, ali i kulturna događanja sve su češće magnet za turiste. Nasip uz rijeku Petrinčicu jedan je od takvih bisera. Desna obala življa je nego ikad prije. Između dva nogometna igrališta smjestilo se novo dječje igralište, a na samom kraju nasipa, kod bolnice, od prošle godine radi edukativno-prezentacijski centar Natura Sisačko-moslavačke županije. I on zapravo prezentira prirodnu baštinu naše županije, ali isto tako prezentira ekološku mrežu Natura 2000 kroz područja ekološke mreže kojima mi upravljamo. Centar je smješten na 1 hektaru površine, šume i parka te zgrade od 200 kvadrata u kojoj se na moderan, interaktivan i digitalni način prikazuje životinjski i biljni svijet nizinskog i brdskog područja Sisačko-moslavačke županije. Goste dočekuje mrka crvenrepka, ptičica koja je svoje gnijezdo svila iznad ulaznih vrata. Ima jako puno ptica, oko 80 vrsta ptica samo ovdje, otprilike 60 ih je zaštićeno, da ne biste rekli, ali mi ovdje imamo i crnu žunu, i zelenu žunu, i sivu žunu. Onda kad je i taj lijepi okoliš, kombinacija tehnologije, prezentacija, šetnjih, edukativnih, naš edukativni programi. Projekt je financiran europskim novcem, ukupno je vrijedan oko 2,5 milijuna eura, a uz centar u Petrinji izgrađena su još 3 vidikovca te 4 informativne točke povezane biciklističkim rutama. Na potpuno drugom kraju nasipa nedavno je otvorena gradska munjara Petrinja, ili kako joj tepaju Petrinjska ljepotica. S pravom, jer zgrada koja je i prije rata stajala zapuštena, sada je zasjela u punom sjaju i dobila novu namjenu. Sada više nije tvornica za proizvodnju električne energije, već je sada jedan kulturno-multimedijski centar koji je izazvao ogroman interes u gradu Petrinji i odlično je što smo uspjeli obnoviti ovu zgradu. Munjara je prepuna različitih sadržaja, od koncerata, izložbi i potpisivanja ugovora nadalje. Tako će biti sve dok ne završi obnova obližnjeg Hrvatskog doma i galerije Krste Hegedušića, a onda već ove jeseni... Kako imamo sam objekt koji je na 2 velike prostorije podijeljen, možemo očekivati da u jednoj prostoriji ostaje ova glavna namjena, to je multimedijski centar, a ovaj prednji dio koji se nalazi uz sam nasip rijeke Petrinčice i će biti gradska kavana. Vrijednost obnove munjare bila je 1.300.000 eura, s nešto više od 1.000.000 eura, od čega je većina novca bila bespovratna iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Na 12 km od Petrinje izgrađen je pak ekološki centar Vrata Zrinske gore. 2 godine od našeg zadnjeg posjeta malo se toga promijenilo, osim broja posjetitelja i programa. Sve ih je više. U međuvremenu smo imali puno školskih i vrtićkih grupa koje nam dolaze također i dalje, a u planu imamo puno programa novih smo uveli. Najpopularniji program i dalje je traženje zmajevog blaga, koji vodi gospodin Slaven Ličina. Znači, okupi djecu, da im kartu, uče se snalaziti na karti, orijentirati u prostoru, vodi ih na Kulu Čuntić ili na slap koji je u blizini centra. Djeca traže blago, on poziva zmaja koji čuva blago, znači na sveopće oduševljenje djece. Zmaj se javi, da im dopuštenje, oni pronađu čokoladice, raspodijele ih. U Prnjavoru Čuntičkom u ponudi je i niz novih radionica u kojima se može uživati i više dana, jer Vrata Zrinske gore imaju hostelski smještaj sa 48 soba.
Bez jakog gospodarstva, prije svega proizvodnje, kultura i turizam teško mogu cvjetati. Petrinja nije uspjela ući u ITU mehanizam niti među gradove kojima su dostupna sredstva iz Fonda pravedne tranzicije. Gradonačelnica je ipak optimistična. Europskog novca ima dovoljno, uskoro će na raspolaganju biti i Urbani razvojni fond, pa u Petrinji nastavljaju s pripremom projekta izgradnje dron centra. Inzistirat ću na tome da zaista realiziramo taj projekt jer smatram da je to nešto što će napraviti zapravo prekretnicu u budućnosti Petrinje i za mlade, ali i za sve one generacije koje dolaze. Dakle, radi se o projektu u kojem bi bio testni centar za programiranje za dronove koje ćemo mi onda ovdje programirati, dakle u nekakvim ekstremnim uvjetima, laboratoriji, na kraju krajeva nadam se i tvornici dronova koji su zaista, što kažu, samo je mašta granica njihove potrebe njihove uporabe. Od poljoprivrede, šumarstva, hitnih intervencija, dostava, pa evo, ako baš hoćete i u nekakve vojne svrhe.